Okupili smo se danas kako bi se među ostalom podsjetili na temeljne vrijednosti u našem demokratskom društvu, od slobode i tolerancije do potrebe očuvanja dostojanstva i jednakosti svakog čovjeka. Danas ne pokazujemo snagu kroz galamu, nego kroz smirenost. Ne tražimo protivnike, nego saveznike. A ja mogu reći samo da smo svi pozvani na odgovornost i za naša djela i za naša nedjela. Nažalost, nasilnički stil života nam je nekako sve snažniji i snažniji, a nužno je skrenuti pažnju na to da nasilje počinje u našim glavama, a onda u našim djelima. Dosta često čujemo floskulu, ne ponovilo se, no moramo postati svjesni koliko vrijedi mir u kojem živimo i moramo aktivno, svaki pojedinac mora aktivno raditi na tome da se taj mir sačuva i da se ne ponovi veće nasilje